koje je crkva uvijek stavljala na prvo mjesto, a to su mučenici, to su oni iz progonstva koji dođuše iz memorijalnom groblju žrtava Domovinskog rata u Vukovaru, jest upravo ona koja proizlazi milosrdnom i mirotvornom, progonjenom i na tom putu proslavljenom, nalazimo naše branitelje, braću i sestre. Odjeveni u njegov beskrajni sjaj, jer svi oni koji su sudjelovali u Kristovoj muci nisu... Dobro, šta će? Tu, oko nas, u ovim bijelim križevima, koji su znali živjeti svoje predanje i ljubav. Kad je ona...